Navijači Hajduka Split, pripremite se za nešto veličanstveno. Danas ćemo otkriti misterij. Što li Mindaugas Nikoličius, naš sportski direktor, planira za tim? Hoće li biti nekog iznenađujućeg pojačanja na putu? Pretplatite se odmah na kanal i budite u toku sa svakim detaljem koji može promijeniti igru za nas. Ljudi, svi smo već primijetili da je Hajduk Split u posljednja tri prijelazna roka zime usvojio vrlo jasnu strategiju, zar ne? Da, govorimo o pravovremenim i pametnim transferima. Fero Kačaniklić Grgić, sjećate li se? Došli su s misijom ojačavanja našeg tima, ali veći fokus je bio na povratku onih koji već poznaju srce našeg kluba. Ah, ti povraci su uzbudljivi. Sjećate se? Od Lovre Kalinića do Livaje i Nikole Kalinića, ponovni susreti s tim legendama su čista magija. I kad smo već kod magije, čini se da Nikola Kalinić ponovno stavlja jednu nogu u svoj dom. Da, prijatelji, njegovo iskustvo i sposobnost u napadu mogu biti onaj komad koji nam nedostaje. Zamislite Kalinića kako zamjenjuje Livaju ili čak formira demonski dvojac s njim u napadu. Naša, samo pomisao već izaziva onu jezu u trbuhu. Lajkajte ako ste i vi uzbuđeni vidjeti Kalinića ponovno u akciji. I to nije sve. Osim ovih divova imali smo i druga imena koja su stigla, spremna povećati konkurentnost na različitim pozicijama. Svi smo čekali Perišića, ali za sada ozljeda malo odgađa planove. Sada se snovi okreću prema Mariju Pašaliću, možda Domagoju Bradariću, kao lijevom bek. Razmislite o tome. Igrači koji ne samo da jačaju tim, već i poznaju klimu, navijače, dušu Hajduka. Ne zaboravite se pretplatiti na kanal za više vijesti i analiza o našim strastima, snovima, našem Hajduku Splitu.